Mene je bilo naj, najteže čuvati onaj koji je neprimjetljiv, a koji je uvijek zabio golove. Recimo u Bundesligi je bio onaj Miroslav Kloze, on ti je dečko koji nisi ga nekad vidio 70-75 minute, on se pojavi i zabije jedan, dva gola i, i tako. A općenito protiv igrača koje sam ja igrao, direktno mislim da je Zlat Zlatan Ibrahimović daleko najbolji, pa što se tiče napadača, taj centralni taj timo apsolutno sve i uvijek je bilo teško protiv njega